Pozdrav iz trgovačkog centra Westgate, mi smo ispred salona namještaja Prima, a unutra nas čeka Ana s novostima iz Prime. Dobro jutro, Ana. Pa kakve ste nam novosti pripremili u Primi? Dobro jutro. Pripremili smo vam hit tjedan koji počinje od sutra. Po prvi puta smo produžili trajanje naših akcija na čak tjedan dana do 22. srpnja. U svih naših 59 poslovnica za naše kupce tu je 40% uštede na spavaće sobe i madrace i čak 50% uštede na kuhinje po mjeri. Ana, kako nastaju kuhinje u vašim salonima? U svim našim salonima možemo nacrtati vašu idealnu kuhinju. Usluga izrade 3D plana kuhinje je besplatna. Vi odabirete fronte, boje i dekore kuhinje, a naši stručni prodajni savjetnici ju oblikuju prema vašim željama. Sve naše kuhinje po mjeri mogu se u potpunosti prilagoditi mjerama vašeg prostora i svim zahtjevima. Po nacrtu koji ste dogovorili, kuhinja se izrađuje u našim tvornicama, a dostupna vam je i usluga dostave i montaže. Za sve naše kuhinje po mjeri, od sutra do srijede 22. srpnja vrijedi ušteda od čak 50% u svim našim salonima. A ovaj tjedan je idealan i za opremanje spavačih soba. Tako je. Ovaj tjedan možete odabrati namještaj za spavače sobe uz uštedu od 40%. Ponuda obuhvaća sve što vam je potrebno da svoju sobu opremite u potpunosti, od kreveta, ormara, noćnih ormarića, komoda, te madraca i podnica. Uvijek su vam na raspolaganju naši stručni prodajni savjetnici kako biste odabrali kombinaciju koja najbolje odgovara vašim potrebama. A kakve sve madrace imate u ponudi? Početkom ove godine našim kupcima postala je dostupna naša nova kolekcija madraca sa žičanom i jezgrom od pjene. Madrace proizvodimo u našoj novoj tvornici u Garešničkom Brestovcu koja je opremljena najmodernijom tehnologijom. Odabrani su vrhunski materijali za jezgre i navlake madraca, a osmišljeni su kako bi odgovarali svim ukusima i navikama spavanja. Pri opremanju nam je često potrebna i stručna pomoć. Vi imate rješenje i za to? Tako je. Prima je najveći hrvatski proizvođač namještaja i proizvodnjom i prodajom namještaja bavimo se već 25 godina i za naše kupce imamo naravno puno savjeta i mogu nam se obratiti s povjerenjem. U svih naših 59 salona tu su naši stručni prodajni savjetnici koji uz mjere prostora naših kupaca, njihove želje i potrebe mogu potpuno besplatno napraviti prijedlog idejnog rješenja za opremanje bilo koje prostorije doma. Hvala Ana, a vas gledatelji pozivamo da u Primi potražite sve potrebno za opremanje doma i iskoristite pogodnosti Hit 1 koji počinje sutra i traje do 22. srpnja.